samo nekoliko dana bilo je dovoljno da hrvatski branitelj Zdravko Mikec okupi svoje suborce i da zajedničkim snagama krenu u proizvodnju povrća. Bespovratna sredstva Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti od 150 tisuća kuna iskoristili su za osnivanje braniteljske zadruge Pitomača. Po završetku Domovinskog rata, nas par prijatelja koji smo bili zajedno na ratištu, odlučili smo da bi zajednički napravili braniteljsku zadrugu gdje bi mogli zajedno na tržištu nastupati. Jer kao pojedinci nam je teže nastupanje. Višegodišnje iskustvo bavljenja ratarstvom omogućilo je ovim zadrugarima da postanu vodeći proizvođači u Virovitičko-podravskoj županiji. Godišnje proizvedu i do 500 tona povrća. Dobri uvjeti potakli su zadrugare i da krenu s uzgojem ljekovitog bilja. Zadruga godišnje proizvede 17 tona suhe kamilice. Znači to je u raznim oblicima. Ovo je cvijet, glavica kamilice, pulvis, prehrambeni pulvis i herba koja se melje na određenu dužinu. S plasmanom, jednim od najvažnijih lanaca u proizvodnji, nemaju problema. 2009. godine zadruga Pitomača sklopila je ugovor o otkupu s jednom od najvećih hrvatskih prerađivačkih industrija, Podravkom. Svoje povrće planiraju plasirati i preko Saveza braniteljskih zadruga. Upravo sada smo u pregovorima sa Savezom braniteljskih zadruga iz Zagreba. Oni su potpisnici ugovora sa inozemnim tržištem koje je jače, zahtjevnije, ima bolju naplatu i kooperanti su zaštićeni. Jedan od sljedećih koraka zadruge Pitomača jest udvostručiti proizvodnju, ali i dalje raditi na održavanju kvalitete ovih domaćih proizvoda.